Dobar dan još jednom svima. Dobrodošli evo ovdje na ovaj povijesni Markov trg koji nam je iza leđa, kojega, kao što vidimo, čuvaju ograde. Barikade. Barikade prema kome i koga čuvaju? Čuvaju Andreja Plenkovića i njegovu vladu. Ovdje, u središtu Zagreba. Zašto ove ograde nisu na granici Republike Hrvatske, koju, evo dok pričamo, prolaze stotine ilegalnih migranata, i zašto umjesto vlade ne čuvaju hrvatske građane na toj granici? To je ključno pitanje zbog kojega je Domovinski pokret danas ovdje. Zašto Andrej Plenković kontinuirano provodi briselsku politiku i vodi računa o tome što će mu se u Briselu dogoditi i što će mu oni poručiti, a ne vodi brigu o hrvatskim građanima, o njihovoj sigurnosti, o hrvatskoj djeci, odlascima na vanškolske aktivnosti, ljudima koji šetaju pse, gljivarima, lovcima koji odlaze u šume. Dakle, od jedne sigurne zemlje kakva Hrvatska je, postajemo sve suprotno tome i sve suprotno izbornom sloganu HDZ-a na prošlim izborima kad je obećao sigurnu Hrvatsku. Domovinski pokret iz tog razloga je složio deklaraciju o ilegalnoj migraciji koju ćemo vam podijeliti vrlo brzo, dakle kroz evo koju minutu, gdje smo obradili u potpunosti to pitanje, gdje se postavljaju nekoliko ključnih stvari. Zamislite situaciju da vi odlazite u drugu državu, znamo svi kako morate ući u nju. Postoje granični prijelazi službeni gdje morate se prijaviti i ući u tu zemlju. Zašto je moguće u Hrvatsku ulaziti i to pod patronatom hrvatske policije bez prijave, bez da morate doći na službeni granični prijelaz, bez da hrvatska država i sigurnosni sustav ove zemlje zna išta o vama? Znači, otprilike procedura ide na način da kažete, izmislite ime i nacionalnost, odnosno zemlju iz koje dolazite, i ne znamo ništa o vama. Ne znamo jeste bili isilovac, jeste terorist, ne znamo jeste stvarno ugrožen čovjek, nemamo ništa, apsolutno nemamo otiske prstiju od vas. I puštamo te ljude, damo im 7 dana dozvolu da se šetaju među nama. Jer je tako rekla Ursula von der Leyen. Pitamo se mi ovdje i pitamo Andreja Plenkovića je li i tko mu je dao povjerenje za takvu politiku. Je li on pitao hrvatske građane smije li to tako? Pozivam na kraju, evo, kao netko koji je nekad bio u HDZ-u, svoje članove bivše stranke, svoje prijatelje, da ne šuškaju tu u saborskim kuloarima o tim temama, nego neka upute na tijela svoje stranke, poglavito utemeljitelje i branitelje, je li to ta Hrvatska za koju smo se borili? Je li to ta slobodna, suverena Hrvatska gdje granicu prolazi ko kako hoće, zapravo je nema? Jesu li to vrijednosti za koje se ginilo u Domovinskom ratu? Kako bi razjasnili priču do kraja i kako bi poručili zapravo onu osnovnu poruku, dajemo rok vladi do 10. listopada, znači idući tjedan, da promijeni politike briselske koje ugrožavaju sigurnost i stabilnost naših građana i naše zemlje. Ukoliko to ne naprave, dakle, od srijede formalno će Domovinski pokret započeti inicijativu za referendumskim pitanjem. Kad to nije napravio Andrej Plenković i kad nije pitao građane Republike Hrvatske, a trebao je, slažu li se da neki ljudi sa nekih kontinenata, ne znamo ni tko su ni što su, dolaze u Hrvatsku, i slažu li se s tim da se zatvaraju u svoje kuće, da kad padne mrak niko ne smije izaći na ulicu, Domovinski pokret će to napraviti. Pri tome ćemo pozvati sve institucije, sve političke stranke, sve udruge, neka nam se pridruže u tome. Ishod tog referenduma, ja vam garantiram, bit će 95% građana ove zemlje će biti protiv ilegalnih migracija. Jer da do kraja opišemo našim ljudima ono što je skriveno vrlo često u medijima, riječ je o 99% muškoj populaciji koja čini ilegalne migrante, mladim osobama ispod 30 godina, bez obitelji, bez žena, bez djece.
vrlo upitne prošlosti o kojima ništa ne znamo. Andrej Plenković i njegova vlada će dobiti ovakve ograde vrlo brzo, ali na krivoj strani. Postavljaju ih, dok ovo pričamo, Slovačka, Poljska, Mađarska. Što mi radimo? Mi čuvamo Markov trg i vladu umjesto svojih građana. Što se dogodilo do nedavno uzoritoj Švedskoj? Vojska im je na ulicama. Želimo li mi da jedna Švedska koja je danas iza Meksika ima najveći broj eksplozija u godini dana na ulicama, želimo li mi taj scenarij zbog liberalnih politika koje provodi Ursula von der Leyen i gubernator Andrej Plenković, želimo li mi to svoje djeci i svojim sugrađanima? Domovinski pokret to neće dozvoliti. No pasaran ovakvoj politici i to ćemo poručiti ili sami kao danas ovog mjesta, ali vrlo brzo ukoliko se nešto ne promijeni, zajedno sa, siguran sam, 95% hrvatske nacije. Hvala vam lijepo. Što bi bilo referendumsko pitanje? Pratit ćemo model Poljske, ali neću vam uopće širiti temu. Za danas vam je ovo dosta. Znači, neke države su to već odradile. Odradit ćemo i mi. Znači, vrlo je jasno pitanje. Možemo evo na jednu temu, jedan dio koji sam zaboravio. Postoji u ovoj državi jedan zakon, to naši policajci znaju, zove se zakon o nadzoru državne granice. Tko i kad, Sabor nije, a evo mi smo saborski zastupnici, tko je ovlastio vladu Republike Hrvatske Andreja Plenkovića da krši zakon o nadzoru hrvatske granice i da prisiljava hrvatsku policiju da postupa mimo tog zakona? Tko je dozvolio gospodu da puštaju strance da prolaze mimo službenih graničnih prijelaza i ulaze u ovu državu? Evo, to me zanima, ko je to dozvolio? Ali što bi bilo pitanje? Evo, odgovorio sam vam. Niste? Odgovorio sam. Niste. Pitanje će vam biti na tom tragu. Ali na kojem tragu? Nemojte me držati, nisam pravni stručnjak. Pustite me i nemojte me, molim vas, budite konstruktivni i dobronamjerni, ali pričam i o vašoj sigurnosti, sigurnosti vašeg djeteta. Pitanje će biti na tom tragu. Nedecidirano. Pravni i ustavni stručnjaci će ga postaviti, jer će sve gospoda napraviti da miniraju to. Na tragu, slažete li se da se dozvoli ulazak strancima mimo službenih graničnih prelaza u Republiku Hrvatsku? Je li vam dovoljno dobro? Evo, probajte to ne podržati i zanima me koliko će vas, koliko vi mislite uopće da od 100 ljudi da se neće složiti sa tim. Uvažavajući mišljenje svakoga. Znači, ja ne želim ni vama ni sebi da moram imati policajce i vojsku koji će mi pratiti dijete kad ide na pjevanje na zbor. Ja to ne želim. Mislim da si niko to od vas ne želi, a u svakom slučaju Domovinski pokret to neće dozvoliti da se dogodi. Vrlo jednostavno i jasno. Hvala vam lijepo. Kako komentirate da